Birajmo zastupnike imenom i prezimenom. Geslo iza kojeg se kriju opširne izmjene izbornog zakona u Hrvatskoj, ali u inicijativi U ime obitelji upravo ovaj dio žele staviti u prvi plan. Držimo do toga da je ipak izravna demokracija najglasnije, najjasnije izjašnjavanje svih nas građana. Nije se to nazorsko pitanje, ovo je pitanje političke kulture. Zaista smatramo da glavni cilj referenduma, to je između ostalog preferencijalno glasanje, može postići pravedniji i pravičniji, znači, izborni sustav na nacionalnoj razini. Političkim strankama, barem dvjema najvećima, očito nije do ovakvih promjena izbornog zakona, pa je ova inicijativa prošla bez podrške HDZ-a i SDP-a. Ostali smo malo zatečeni uskraćivanjem te konkretno podrške, iako ne možemo reći, sindikati su se svrstali na našu stranu, određeni dio političkih stranaka je zaista podržao ovu inicijativu, ali ta podrška je izostala od ovih najvećih stranaka. Time se zapravo ostavlja pitanje koliko te iste političke elite žele biti odgovorne prema svojim građanima i zbog čega ih je strah toga što bi građani birali imenom i prezimenom, umjesto što se do sada prednost davala, znači, kandidacijskim listama sa redoslijedom kakav je postavljen od strane tih istih političkih elita. Prikupljanje potpisa počelo je jučer. U Slavonskom Brodu prijavljeno je 30 lokacija. Relativno smo zadovoljni sa odazivom građana, s obzirom na vremenske uvjete, s obzirom da je drugi dan tek referenduma. Primijetili smo da je ipak znatan dio našeg građanstva još uvijek općenito neinformiran o čemu se zapravo radi, ali evo, nadamo se da će biti odaziv još veći idućih dana. Neka od stalnih mjesta na kojima se može potpisati peticija je Korzo, te kod opće bolnice dr. Josip Benčević. Srijedom i subotom moći će se potpisati i na gradskoj tržnici, a u pripremi još nekoliko stalnih štandova u najvećim gradskim naseljima. U građanskoj inicijativi U ime obitelji očekuju da će do 5. listopada prikupiti dovoljan broj potpisa, a to je 450 tisuća.